Poznati vidjeti iz Brazila Pedro Regis, 21. studenog 2023. primio ovu poruku od kraljice mira. Draga djeco, molim vas da održavate plamen svoje vjere. Ne dopustite da vas išta udalji od istine. Vi ste gospodinovi i stvari svijeta nisu za vas. Brini se za svoj duhovni život, kako bi bio velik u Božjim očima. Bježite od grijeha. Traži milosrđe mog Isusa kroz sakrament ispovjedi. Čučanstvo je bolesno i treba ga izliječiti. Okrenite se njemu, koji je vaš jedini i pravi spasitelj. Put do svetosti pun je prepreka, ali ja sam vaša majka i hodam s vama. Dajte se od sebe poslanju koju vam je gospodin povjerio. Budi vjeran Isusu, jer samo tada ćeš biti spašen. Približava se velika oluja. Mnogi muškarci i žene će se odvratiti od crkve moga Isusa. Držite se podalje od svega što je suprotnosti s učenjima mog Isusa i njegove crkve. Naprijed obranu istine. Drugoj poruci Gospa mu govori. Draga djeco, istina mog Isusa je svjetlo koje rasvjetljuje svaku tamu. U polu istini je sjena neprijatelja da prevari i odvede ljude u ponor. Zli će prevariti mnoge pomoću loših pastira, a duhovna sljepoća zarazit će moju jadnu djecu posuda. Budite pažljivi. Istina mog Isusa svjetlju potpunosti i vodi do spasenja. Prihvatite evanđelje i nauk pravog učiteljstva njegove crkve. Ovo je vrijeme da odaberete kome želite služiti. Molite. Samo uz pomoć molitve možete postići pobjedu. Otvorite sva srca i prihvatite moje pozive. Došla sam s neba da vas odvedem u nebo. 25. studenog Gospa mu govori. Draga djeco, idite naprijed putem koji vam je pokazan i tražite duše za Isusa. Svojim primjerima i riječima pokaži da pripadaš Isusu. Kloni se svijeta koji te zarobljava i vodi u propast. Molim vas da budete muškarci i žene molitve. Čišćanstvo je bolesno i samo će u Isusu pronaći spasenje. Ima je veliku rezervu dobrote u svom srcu. Ne boj se. Svjedoči da stvari svijeta nisu za vas. Idete prema budućnosti velike podjele. Malo njih će ostati čvrsti u vjeri. Vrati pažnju. Voli i brani istinu. Kad se bude činilo da je sve izgubljeno, vidjet ćete kako moja moćna Božja ruka djeluje u korist pravednih. Hrabrost. Daj se od sebe u poslanju koju ti je gospodin povjerio. Jer tvoja nagrada će biti velika. Ovo je poruka koju vam dajem u ime Presvetog Trojstva. U trenutku s neba na vas puštam kišu milosti. Hvala vam što ste mi omogućili da vas okupim. Blagoslivljam vas u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Budite u miru. Poruka objavljena na stranici Odbrojavanje do Kraljevstva. Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole. Ako želiš, možeš im pomoći. Podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši Živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno.
a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem. I vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe. A to je tako malo. Traži tvoje vrijeme. Traži tebe u sakramentu ispovjedi. Traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili. Traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, On će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbit. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbit. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbit. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu. Ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Ta, nemoj sudit da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih, ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotnom imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama. Thank you.
Thank you.